Tek drugi. Do cilja se može doći ovako. I ovo je varijanta. Gle, nikad ne znaš, možda padne mana s neba. Kažu da ipak sam krojiš kako će tvoj život izgledati. I da ćeš imati onoliko koliko radiš. Nekad je makadam kroz gustu šumu puno zabavniji od autoputa. Kažu da je uvijek bitno pronaći easy way. Ja kažem, ovaj teži vrijedi neusporedivo više. Ovo sam ja, na makadamu. Uz Katarinu Moškatela. To je. Ovo je. Totalni. Dobar dan, dragi slušatelji. Dobar. Vi ste na valovima Totalnog FM. Ček, ovako, to je moj posao, znači... U radijskom eteru entuzijastično verglam i ne gasim se već 11 godina. Dobar dan svima. Weekend na Anteni Zagreb. Katarina Moškatela. Voiceover snimam sa strašću. Bila to reklama, IVR, sinkronizacija, korporativni video. Moderiram konferencije i vodim evente. Snimam i audio knjige za slijepe. Ali trenutačno uopće nije govorio. Nosio je plavu košulju. Sive lani, volim i glumu. Treća godina Kubusa je ispred mene. Uopće ne pitaš više nigdje. Uopće, da li razgovarate vi? Razgovaramo svaku večer. Stvari su se promijenile. Istražujem pomalo NLP. 13 godina vodim turističke grupe po Italiji, Francuskoj, Španjolskoj. Dijagnoza? Ambiciozna? Optimistična, uporna, socijalno osjetljiva i ponekad naivna. To mi je ostavština nakon 20 godina otočkog života. Volim izazove. Ako nudiš zanimljivu suradnju, trebaš osobu koja samouvjereno prezentira, prenosi informacije i emocije u onom prirodnom obliku i uz to je poprilično neustrašiva, javi se. Daj da vidimo što možemo napraviti zajedno. Može?